Glava 29. A sedmoga mjeseca, prvi dan da imate sveti sabor, posla ropskoga ni jednoga ne radite. To da vam je trubni dan. I prinesite žrtvu paljenicu za miris ugodni Gospodu, jedno tele, jednoga ovna, sedam jaganjaca od godine zdravih. A dar uz njih bijeloga brašna smiješana s uljem 30 uz tele i 20 uz ovna i po 1/10 uz svako jagnje od 7 jaganjaca i jednoga jarca za grijeh radi očišćenja vašega. Osim žrtve paljenice u početku mjeseca i dara njezina i osim svakdašnje žrtve paljenice i dara njezina i naljeva njihovih po uredbi njihovoj za miris ugodni za žrtvu ognjenu Gospodu. I 10. dan toga mjeseca sedmoga da imate sveti sabor i mučite duše svoje, ne radite nikakoga posla, nego prinesite Gospodu za miris ugodni žrtvu paljenicu, jedno tele, jednoga ovna, 7 jaganjaca od godine, a neka vam je zdravo. I dar uz njih bijeloga brašna pomješana s uljem, 30 uz tele, 20 uz ovna, po 1/10 uza svako jagnje od onih 7 jaganjaca, jarca jednoga za grijeh, osim žrtve za grijeh radi očišćenja i osim svakdašnje žrtve paljenice i dara njezina i naljeva njihovih. I 15. dan toga mjeseca sedmoga da imate sveti sabor, ni jednoga posla ropskoga ne radite, nego praznujte praznik Gospodu 7 dana. I prinesite žrtvu paljenicu, ognjenu žrtvu za ugodni miris Gospodu, 13 telaca, 2 ovna, 14 jaganjaca od godine i neka su zdravi. I dar uz njih brašna bijeloga smješana s uljem po 30 uza svako tele od 13 telaca, po 20 uza svakoga ovna od ona 2 ovna i po 1/10 uza svako jagnje od onih 14 jaganjaca. Jednoga jarca za grijeh, osim svakdašnje žrtve paljenice i dara njezina i naljeva njezina. A 2. dan, 12 telaca, 2 ovna, 14 jaganjaca od godine zdravih, i dar njihov i naljev njihov uz teoce, uz ovnove i uz jaganjce po broju njihovu kako je uređeno, i jarca jednoga za grijeh, osim svakdašnje žrtve paljenice i dara njezina i naljeva njezina. A 3. dan, 11 telaca, 2 ovna i 14 jaganjaca od godine zdravih, i darove njihove i naljeve njihove uz teoce, uz ovnove i uz jaganjce po broju njihovo kako je uređeno. Jednoga jarca za grijeh, osim svakdašnje žrtve paljenice i dara njezina i naljeva njezina. A 4. dan, 10 telaca, 2 ovna, 14 jaganjaca od godine zdravih. I dar njihov i naljeve njihove uz teoce, uz ovnove i uz jaganjce, po broju njihovo kako je uređeno. Jednoga jarca za grijeh, osim svakdašnje žrtve paljenice i dara njezina i naljeva njezina. A 5. dan, 9 telaca, 2 ovna, 14 jaganjaca od godine zdravih. I dar njihov i naljeve njihove uz teoce, uz ovnove i uz jaganjce, po broju njihovo kako je uređeno. Jednoga jarca za grijeh, osim svakdašnje žrtve paljenice i dara njezina i naljeva njezina. A 6. dan, 8 telaca, 2 ovna, 14 jaganjaca od godine zdravih. I dar njihovi naljeve njihove uz teoce, uz ovnove i uz jaganjce, po broju njihovu kako je uređeno. Jednoga jarca za grijeh, osim svakdašnje žrtve paljenice i dara njezina i naljeva njezina. A 7. dan, 7 telaca, 2 ovna, 14 jaganjaca od godine zdravih, i dar njihov i naljeve njihove uz teoce, uz ovnove i uz jaganjce, po broju njihovu kako je uređeno. I jarca za grijeh, osim svakdašnje žrtve paljenice i dara njezina i naljeva njezina. A 8. dan da vam je praznik, ni jednoga posla ropskoga ne radite, nego prinesite žrtvu paljenicu, žrtvu ognjenu za ugodni miris Gospodu, jedno tele, jednoga ovna, 7 jaganjaca od godine zdravih. I dar njihov i naljeve njihove uz tele, uz ovna i uz jaganjce po broju njihovu kako je uređeno. Jednoga jarca za grijeh, osim svakdašnje žrtve paljenice i dara njezina i naljeva njezina. To prinesete Gospodu na praznike svoje, osim onoga što biste po zavjetu ili od svoje volje prinijeli za žrtve paljenice ili darove ili naljeve ili žrtve zahvalne.